Evo, približava nam se svjetski kup u Osijeku. Moje prvo natjecanje nakon olimpijskih igara. Mogu reći da sam stvarno presretan. Jedva čekam se natjecati u Osijeku pred domaćom publikom. Očekujem da će kao i svake godine atmosfera biti odlična, da će ljudi doći u što većem broju i podržati mene i sve naše reprezentativce. Mogu reći da sam u solidnoj formi, imao sam nekih poteškoća u samim pripremama za svjetski kup u Osijeku i na putu su mi se naišle neke prepreke, ozlijedio sam se i nažalost morao sam sada u zadnjih 5 tjedana stisnuti i pripremati se za nastup na svjetskom kupu u Osijeku, ali evo, ja ću naravno kao i svaki puta dati sve od sebe, biti u što boljoj formi, ne razočarati domaću publiku. Naravno, kao ja, svi naši reprezentativci uvijek očekuju i žele dati najbolje od sebe na našem svjetskom kupu i tako će, vjerujem, biti i ove godine. I evo, pozivam sve ljubitelje gimnastike da nam se pridruže u dvorani Gradski vrt 12. i 13.4. Vidimo se.